Naš gost, nositelj je francuskog ordena Viteza Legije Časti. Počasni je doktor Varšavskog univerziteta i inozemni član Poljske akademije umjetnosti, dobitnik je Herderove nagrade i brojnih drugih nagrada i priznanja. Jedan je od najvažnijih srpskih antropologa uopće. Osnivač je i urednik biblioteke 20. vek, u kojoj je od 1971. godine do danas objavljeno preko 250 naslova iz oblasti etnologije, antropologije i srodnih disciplina. Ivan Čolović, čovjek čija je biblioteka nadživjela državu u kojoj je utemeljena, intelektualac kojem u olovnim vremenima nije padalo na pamet da na prodaju oglasi svoj integritet. Gospodine Čoloviću, naročito se radojem što imam priliku razgovarati s vama. Vi figurirate kao legenda izdavaštva, najprije jugoslavenskog, danas srpskog. Razgovarat ćemo malo o vašoj biblioteci 20. vek koji ste utemeljili 1971. i koja ima duži vijek trajanja od druge Jugoslavije, što je vrlo zanimljivo. Dakle, 52 godine jedne biblioteke. Koliko ste knjiga izdali u okviru 20. veka? Ukupno je 253 naslova, ali neke od tih knjiga, neke od tih naslova su objavljeni u dva ili tri ili više izdanja, tako da naslova ima 253 u toj osnovnoj seriji, ali knjiga ima mnogo više, jer su, kažem, neki naslovi objavljeni u više izdanja, tako da je, ali evo, u proseku to je pet knjiga godišnje, što je malo za nekog ambicioznog i velikog izdavača, ali za mene koji svaku knjigu radi kao takozvani autorski izdavač i sarađuje sa svakim piscem, sa svakim prevodio se, to je sa svim mislim dovoljno. Početak je... nije obećavao, vi ste već na četvrtoj knjizi, bila je to knjiga Dobrice Čosića, ako se ne varam, dobili zabranu i otpušten s posla zbog izdavačkog promašaja. E da, to je, to je, tako je, jeste bio početak te serije. Izgledalo je da ona neće od četvrtog broja biti nastavljena, ali evo, desilo se da se nekako, da smo se nekako iz te situacije izbavili i da nismo potonuli već na samom prvom, ovaj, u prvoj plovidbi ili u drugom i trećem izdanju, ali ja o tome govorim uglavnom na osnovu onoga što je Dubravka Stojanović, istoričarka, napisala u knjizi Noga u vratima, a Noga u vratima je u podnaslu kaže šta je, to su prilozi za političku biografiju biblioteke 20. vek. Naravno, to je aluzija na poznati naslov Dedjerove knjige o prilozima za biografiju Josipa Broza Tita, ali reč je o prilozima za biografiju ove Serije. Tako da ja sad kad govorim i kada neko pita kao vi danas kako je to bilo, ja onda kažem e da, koliko sam pročitao u knjizi Noga u ratima, to je bilo tako i tako, jer sada to sećanje je tu zapisano u knjizi Dubravke Stojanovića. U svakom slučaju zaista to je izgledalo, ja se nisam mnogo zalagao da tako kažem, nije to bila neka tada za mene apsolutna neophodnost da ja nastavim ali bilo je prijatelja koji su od samog početka mislili da to vredi da se nastavi ja sam bio onda prijatno iznenađen što me je malo izdavačko preduzeće Duga pozvalo ja sam nastavio tu seriju već sljedeće godine kao urednik u novinskom izdavačkom preduzeću Duga koja je imalo dovoljno para jer su oni bili izdavači jednog vrlo prodavanog časopisa Praktična žena i onda sam ja zajedno s tim časopisom i dugom prešao već 76. godine u veliku izdavačku kuću u beugradskoj izdavački grafički zavod dakle I, rasli ste i onda smo praktič, rasli ženu. Sa rastom te serije ali uvek ja kažem da sam se trudio da po svaku cenu uz kompromise i uz razne dogovore sa ne znam kim nastavljam onda verovatno ništa toga ne bi bilo nego je tako bez nekog velikog mog truda i bez neke potrebe da po svaku cenu ta serija nastaje i ona je eto tako opstala Kako do danas. Kako ste je uspjeli održati živom devedesetih, kad nije bilo, kad je novca u Srbiji bilo jedva za preživljavanje, a, a da. kamoli za izdavačke područje? E pa da, to je bio, da kažemo, jedan od tih trenutaka kad se činilo da ta serija neće moći da nastavi svoj život, a 90. godine sam ja bio u e, izdavačkoj kući Prosveta, urednik, i tu je bilo i nekoliko naslova biblioteke 20. vek ali je te godine Prosveta odlučila da više nema interesa za tu moju seriju, niti za mene kao urednika, jer ja sam već tada se bio malo e, odlučnije i primetnije u javnosti, angažovao prema protiv tadašnje politike koja je bila dominira, počela da dominira u Srbiji, jer to su bile godine Slobodana Miloševića, to su bile godine kada, kada se situacija politička bila toliko zategla i skomplikovala, tako da sam ja ostao bez posla u prosveti, a imao sam jednog kolegu vrlo sposobnog i danas sposobnog čovjeka Zorana Živkovića, koji je imao veliko izdavačko iskustvo i koji je već bio počeo privatno, da objavljuje svoju seriju knjiga iz naučne fantastike i on je mene uputio u to kako se može kod malih štampara na periferiji Zemuna dobiti knjiga za male pare. Tako da sam ja neke knjige kao što je Marksizam i jezuitizam Nikole Miloševića ili Slobodna deca Samerhila objavio tako što sam otišao kod tog štampara, on je pravio korice od kartona za kutija za cipele. I mi smo imali nekoliko tih, to se vidi na tim knjigama danas, na taj način manufakturno proizvedenih u po 300 ili 400 primjeraka i stanje. ja sam onda išao od jedne do druge knjižare, tada su već počele da se osnivaju privatne knjižare u Beogradu. Nosio sam paketiću po dva, tri primjerka tih Ovaj, mojih novih izdanja i oni su to rado prihvatali i to je takozvani komision, što znači kad se knjiga proda, onda vam procenat koji je bio otprilike, rabat je tada već bio skoro pola cene, ali je bilo važno da ja dobijem onaj moj drugu polovinu rabata, ali to je trebalo otići pa čekati vlasnika knjižare da on iziđe iz kafića i da mi tajno evo Bili to su ste sad neka neki... vrsta izdavačkog delboja u devedeset pa, ali ja i dana, do dana današnjeg ja volim da idem po knjižarama i da sa knjižarima razgovaramo o cenama, o prodaji jer to je deo ovoga posla jedan od zanimljivijih kreativnijih delova ovog izdavačkog posla uvek bio recite mi pretpostavljam da je najplodonosnije razdoblje za vaš rad odnosno za vašu biblioteku, da je to bilo u Jugoslavi, recimo kraj 70-ih, početak 80-ih. Danas kad govorimo o Jugoslaviji, e, sudionici javnog života tadašnjeg vremena, pa čak i mnogi intelektualci, žalit će se da nisu imali dovoljno slobode. E, jeste li vi primječivali taj nedostatak slobode pri uređivanju svoje biblioteke i pri pisanju svojih knjiga, a objavili ste ih također dosta u svojoj biblioteci. Dakle, je li vas Jugoslavija sputala i jeste li procvjetali u višepartijskom partijskom sistemu? Ne mogu se, ne sjećam se da sam bio sputavan, niti da sam imao ikakav problem da ono što ja odaberem kao izdavački plan biblioteke 20. vek bude osporeno, odbijeno, reducirano na neki politički korektan spisak knjiga, toga nije bilo. Bila je jedna beskalena procedura samoupravnog odlučivanja u izdavačkoj kući BIGS, beogradsko izdavački grafički zavod, gdje sam ja bio tih 70 godina i objavio jedno dvadesetak naslova Biblioteke 20. vek. Svaki moj plan je u celini bio prihvaćen, ali moralo je da donese odluku Radnički savjet, zbor radnih ljudi, partijska organizacija, možda i sindikat, ne srećam se ko, morali smo da pišemo beskrajne recenzije, one su se umnožavale na nekom stampaču tadašnjem. Formalno su bile neke, ali od svega toga bilo je samo malo gubitka vremena, ali praktično ono što bih ja ponudio kao plan nije bilo dovedeno u sumnju. Tada je postojala ta neka vrsta ideološko-političkog, otvorenog prostora i više nije postojala neka potreba partije ili upravljača te Jugoslavije da prema nekoj ideološkom horizontu težite svojim knjigama. Ako je bilo kakvog horizonta, to je bilo humanizam, saradnja, eventualno niste mogli baš da idete direktno u svojim knjigama protiv samoupravljana Tita i takvih nekih stvari. Nije bilo baš mogućno da se dovede u pitanje narodno-oslobodilačka borba, ali sve što se tiče novih društvenih teorija, strukturalizma, postrukturalizma, post opšte lingvistike, antropologije, to su bile oblasti koje ste mogli da reprezentujete na najbolji mogući način prema onome što ta paradigma naučna i društveno-politička značila u svetu uopšte. Vi ste čovjek čiji je posao da čita znakove, da tumači simbole i slično. I kad ste ovaj prema tim znakovima i simbolima, kad ste uočili da to periklo od ova izdavaštva prilazi kraju odnosno da Jugoslavija dolazi svom kraju? Jeste li uočili to prije nas, ostalih smrtnika? Ne, taman posao, ništa ja nisam mogao da uočim. Ja sam bio među onima koji su bili iznenađeni tim naglim krajem i ja sam negde krajem 80. godina, znači uoči raspada Jugoslavije, bio četiri godine lektor srpsko-hrvatskog jezika na univerzitetu u Renu u Bretanji, a u Parizu sam uređivao časopis... Migracion literer, odnosno književne se obe, to je bio časopis, tromesečni časopis za jugoslovenske književnosti. I tamo su me francuzi pitali, pa vidiš ova kriza u Jugoslaviji, propašćete se, se rekao, ajte, molim vas, Jugoslavije da ne nikad. Ja nisam u to mogao. I onda smo Nikola ovaj, Petrović, naslednik njegoše, arhitekta, veliki čovjek, fini, intelektualac i moj prijatelj razgovarali o tome, on kaže, ja sam u početku me bilo sramota što tako nešto nisam mogao da predvidim, a poslije sam pomislio, pa koji idiot s kojom maštom je mogao da zamisli da će taj raspad da bude, a posebno da će biti na tako krvav način. Tako da su to bile neke emocije i neke ideje koje su sve nas držale u nekoj vrsti šoka, u nekoj vrsti iznenađenja i iz svega toga je proistekla jedna reakcija koja je bila u stvari u izvrsnom smislu spasonosna, jer mi smo tek tada shvatili neke vrednosti koje gubimo sa gubitkom Jugoslavije. Ne državu, ne partiju, nego vrednosti nekog autentičnog zajedništva, kulturnog zajedništva koje je postojalo i u toj Jugoslaviji, ali koje je postalo životno važno i koje se zapravo tek afirmisalo u punoj meri, u punom kapacitetu, kako bi se danas reklo, u postjugoslovenskom kulturnom prostoru. Ja sada kao izdavač male serije koja je u Jugoslaviji počela, nastavio sam da negujem to što sam od uvek negovo, znači tu regionalnu dimenziju ili ako hoćete jugoslovensku dimenziju ove moje serije, na jedan mnogo kreativniji način i na mnogo autentičniji način. Ja se sad osjećam u većoj meri kao neki postjugoslovenski regionalni izdavač, nego što sam bio za vreme Jugoslavije. Ovaj agresivni nacionalistički govor e, alergičan je na ovaj termin postjugoslavija. Još uvijek ta, Jugosla, ta Jugoslavija nekako kao da predstavlja nekom prijetnju, kao da je neko vidi e, kao prijetnju, iako te države nema, evo već 30 godina. Pa da, zato sada ja kažem post to je jedan mogli bismo čak reći neutralan i deskriptivan hronološki termin. Da kažete, to je nešto što se događa posl, posle Jugoslavije. Ja ne kažem ovo što je Tim Đuda nazvao Jugosfera, da, da, jer je to da, da, da. malo veće... Uh... Zašto se nacionalisti tako plaše termina jugoslavija Pa recimo u Hrvatskoj je uobičajeno da se u javnom prostoru koristi ta sintagma bivša Jugoslavija, kao da, da postoji nekakva da. sadašnja pa eto, da, da. pričamo o nekoj bivšoj. Zašto se boje pa, samog termina? Pa zato što su nacionalisti u stvari napravili svoje projekte i u krajnjoj liniji došli na vlast boreći se ili trudeći se da razbiju tu državu. Znači, današnje države su nastale z sa jednom od legitimizirajućih ideja tih novih država, da su oni u prethodno zajedničkoj državi živeli u teroru, u strahu, u nedovršenosti svojih identiteta, u sprečenosti svoga razvoja. Tako da taj nacionalistički govor koji je omogućio da se raspadne Jugoslavija i dalje je aktuelan za nacionaliste, jer i dalje on opravdava to što se zapravo teško može i opravdati i oni, oni osjećaju izvjesnu nelagodnost i neku vrstu straha da te krhke etnonacionalističke tvorevine su kratkog veka i da njima može u jednom trenutku doći kraj. Oni misli da taj kraj će biti nekako obnavljanje neke, neke Jugoslavije. Oni tu greše. Njihov kraj će doći iz drugih razloga, ne zato što ćemo ponovo praviti Jugoslaviju, nego što ćemo se naći u jednom drugom političkom ambijentu koji, u kome se već neke države nalaze formalno, mislim na Europsku uniju, a neke se već tu nalaze na rubu ulaska u to zajednicu gdje nacionalističke ideje moraju biti na neki način, ako ne napuštene, u svakom slučaju preispitane i svedene na neke politički korektne mere i oblike vi ste kult nacionalnog identiteta od smatrali opasnim, jednom ste ga nazvali opasnim prijateljem. Zašto nacionalni identitet smatrate opasnim? E pa, taj opasni neprijatelj to je Almin Maluf. Ja dakle, sam u njegovoj knjizi o ubilački identitete našao jednu od inspiracija za moje neke tekstove o identitetu. I čak sam jednu knjigu nazvao Rastanak s identitetom, da bih rekao kako u stvari taj oslanjanje na nacionalne identitete nije rješenje problema kulture, politike i društva, nego da je to čorso iz koga teško možemo izići i da sam taj identitet ma koliko da ga pokušavate učiniti korektnim i reći ne nije to substancijalistički, ne govorimo o nekom zatvorenom etničkom identitetu ne govorimo o tom identitetu koji je otvoren koji može da sarađuje, koji je interaktivan i tako dalje ali kako god okrenete multi i kulturalizam, kulturalizam, interkulturalizam svode se na to da postoji jedna primarna, primarni oslanac ljudskih zajednica koji se zove njihov identitet i da taj primordijalni od uvek postojeći identitet je nešto što je naša neprikosnovena e, osnova našeg postojanja i da je to nešto nepromeljivo. To je taj primordijalizam i to je taj esencijalizam koji se u svim oblicima govora o nacionalnom identitetu održava i ona svodi na ono što se nekada zvalo rason. To jest da eventualno ako tražite ključ za to kako ćemo u svetu današnjem opstajati, vi ćete onda se pozvati na to da mi predstavimo jednu rasu ili jedan nacionalni karakter, kako se ranije govorilo, a sada da smo mi vezani za jedan nacionalni identitet i da ono što nama treba, to je da nas ostave na miru, da mi kao nacija budemo autonomni, da budemo automobilni, da možemo sami se sobom kretati, da mi sve svoje snage crpimo iz naših korena, iz našeg nezavisnog postojanja na tlu na kome postojimo, u vremenu u kome postojimo, a to što oko nas postoje neki drugi ljudi, to je eto tako donela istorija, to je nešto sad što moramo trpjeti, sad čim se možemo pomiriti, ali ne smemo dozvoliti da to dovede u pitanje ovo naše samostalno, samosvojno postojanje kako se danas kaže svoji na svome i kad smo mi svoji na svome svaku ko dođe kod nas koji nije svoj na svome on je neka vrsta prijetnje za nas neko koga eto trpimo to revišem, se treba obračunati. jeste tako da je identitet zaboravimo ako može nekako bez njega lakše će nam svima biti kad ste pisali o e, posljednjem ratu u e, jednoj od svojih knjiga spomenuli ste i svete ratnike dakle e, stavili ste tom ratu između ostalog niste vi to nego ste primijetili da. da je to između ostalog bila i neka vrsta vjerskog rata u kojoj mjeri je to bio vjerski rat mi ga uvijek tu vidimo kao rat između nacija rat između da bio je eventualno utoliko što su se neki učesnici u tim ratovima vezivali za verske vrijednosti govorili o bogu govorili o svetinjama govorili o svojoj vezanosti. Uvijek ide. za crkve to je neraskidivo. jeste a s druge strane su i vođe tih zaraćenih naroda bile dobijale oslonac od crkava tako da je tu taj ti naši ratovi su imali tu dimenziju o kojoj je možda najbolje govorio Vjekoslav Perica u svojoj knjizi Balkanski idoli, jer on je pokazao kako funkcioniše i u toku niza godina od kraja 70 pa do izbijanja ratova i posle ratova, kako ti odnosi između crkvenih i političkih zajednica, između verskih i kulturnih identiteta, a druga dimenzija koja je za mene bila tu interesantna, što se u stvari nacionalizam može nazvati nekom vrstom sekularne religije. I ja sam se posebno posvetio onim autorima koji su razvijali tu ideju o nacionalizmu kao jednoj vrsti religije, odnosno sekularne, paganske ili religije koja ima svoje svetinje, koja ima svoje kultove, koja ima svoje resurse, koje ima svoje svetkovine, svoje datume, svoje junake i koja je delimično napravljena tako što su ove tradicionalne crkve rado stavljale nacionalistima na raspolaganje svoje resurse. Pa je sada Hilandar postao resurs srpskog nacionalizma kao kao sekularne religije i ljudi odlaze na u Hilandar, ne da bi se poklonili svetinjama pravoslavne crkve i svoje pravoslavne vere, nego da bi se posvetili srpskim svetinjama, svetinjama srpstva i srpskog nacionalnog identiteta, da bi pokazali da su Srbi. Tako su pre deseta godina, ja sam o tome napisao jedan tekst, uprava partizana sa futbalerima i još probranim nekim navijačima otišli u posjetu hilandaru da bi dobili potvrdu koju hilandar izdaje svakom hodočasniku da su posjetili i da bi rekli evo mi se zovemo partizan i mi smo ali potekli u nekoj smo. jugoslaviji ali evo mi smo dobili potvrdu da smo srbi i tako dalje znači to je isto rade i drugi dakle tu se ta tema, vera, religija, preliva i između crkve i, izme, i ovog nacionalizma kao religije. O ratu koji, koji smo vodili, pisali ste puno o korištenju folklora u ratne svrhe. E, mene ovaj, jedna rečenica iz politike Simbola gdje ste naveli da govor e, ratobornog etničkog nacionalizma taj događaj, ratni smješta izvan vremena, izvan prošlosti, izvan budućnosti. Dakle, to je za njih e, samo nastavak drugih ratova e, i samo ponavljanje. E sad mene kad sam pročitao tu rečenicu, zaintrigiralo što mislite, je li to ponavljanje stalo ili, ili idemo dalje sa ponavljanjima? Da. Pa ja sam tu zapravo na izvestan način polemisao sa idejom da je nacionalizam taj koji nas poziva da se vratimo u prošlost. Da nacionalizam ima tu falinku ili tu manu, da umjesto da govori o sadašnjosti, o budućnosti, on eto neprekidno nas vraća u neko prošlo stanje. I onda sam ja to osporio, jer zapravo nije reč u nacionalističkoj temporalnosti, da to tako nazovemo, u tom vremenu koje nacionalizam zaziva i kreira, nije reč o nekom starom vremenu, nego je reč o izlasku iz tog protoka vremena, hronološkog, historijskog, nego je to kreiranje jednog večnog trenutka, odnosno ono što stručnjaci za mitologije znaju, znači to je taj in ilo tempore, kako je govorio Eliade, znači u svakom vremenu. Znači, ideja nacionalizma je da nas vrati u neko prvobitno vreme iz koga smo mi isčašeni zahvaljujući ovom protoku historijskom iz koga smo izbačeni i da se vratimo u to svoje pravo zato se u stvari nacionalistički govor neprekidno govori o obnovi oni ne, ne govore o tome da iziđemo iz nekog sadašnjeg vremena prema budućnosti nego da obnovimo vrijeme ali to vrijeme koje treba obnoviti nije prošlost nego to je vrijeme nekog zamišljenog harmoničnog skladnog života nacionalne zajednice koja je nekad u to mitsko vreme bila jedna, snažna, jaka, ali onda je to došla istorija, došli drugi ljudi, došli, došli, neprijatelji i izbacili nas iz tog vremena. E, ajte sada da se mi kao vratimo i obnovimo to vreme. Znači, rekonstrukcija je ono što se traži u političkoj mitologiji i u tim ratovima 90. godina su svi htjeli da se vrate u nekako vremet istućnjog, letnog ili već koga postojanja i da dođu do nekog metafizičkog shvatanja konačnog rješenja našeg postojanja u nekom zadatom trenutku koje nije historijski trenutak. Gospodine Čoloviću, zašto su Srbi tako prijemčivi za mitove? I Hrvati su, nema sumnje, <laughs> <Da>. <laughs> ali Srbi su baš prijemčivi. Samo lijepo ispričaj priču i evo ga već mit. Da, pa ne znam... <laughs> kad kažete i Hrvati, odnosno ja sam tu upotrijebio jedan izraz možda i u toj knjizi politika simbola, a to je ba Balkanska banka mitova. Jer postoji jedan repertoar mitskih priča o junacima, o Europi, o e, ratu, o identitetu i tako dalje, koji je zapravo kao da ga svi ovi naši balkanski narodi uzimaju iz iste zalihe, iz iste banke, pozajemljuju i vi prepoznajete praktično da je tu reč o varijantama istih, istih priča. I ja onda prela... idem i dalje i vidim da ta Balkanska banka mitova je možda filijala Europske banke mitova, odnosno da su nacionalistički mitovi svi skrojeni prema nekim obrascima koji već sto, postoje skoro dve stotine godina i zato se često pozivam na jednu francusku istoričarku nacionalizma, francuskog pre svega, ali i evropskog, koja kaže ovaj, ništa nije tako internacionalno kao nacionalni identiteti. <laughs> tako da i ove naše priče, o što vi kažete da su Srbi podložni, podložni su svi. Naravno, ja sam pre svega zainteresovan da u svojoj sredini kao politički antropolog iskoristim teren koji mi je tu dat i da baš je pronađem. Širok teren tu dat. I da tu Ona, pronađem. Ali isto je tu važno pitanje kad kažete da su Srbi zainteresovani. Znači, tu se postavlja pitanje da li narodi kojima se nude politički mitovi veruju u te mitove. Što to mislite je pitanje, iz Srbije, To je pitanje recimo, koje se postavilo mito. u vezi sa grčkim mitovima. Još jedan Francuz, ne mogu sada mu se setim imena, postavio pitanje vjeruju da li su antički Grci vjerovali u svoje mitove ili su se ponašali onako kako mit traži. Dakle, ja sam više pristalica kad je reč o našim vjerovanjima, političkim mitološkim, u naše simbole, u naše velike priče. Ja sam za to da su ljudi racionalni, uglavnom da nema tu velikog ispiranja mozga, da nema velikog oduševljenja, ali da ima konformizma. To jest da ljudi se racionalno upravljaju prema onome što im sa nadležnog mjesta, kako smo nekad govorili, odnosno legitimni distributeri istina i političkih mišljenja kažu u datom trenutku. I onda oni gledaju u političkom saobraćaju, ako je crveno, stojimo, zeleno upali se, idemo. Ja sam na nekoliko primjera vidio kako se takozvana javnost u kratkom vremenskom roku opredeli od levog za desno, od idi napred ili idi desno ili levo, već prema tome kako komanda sa vrha dođe. Kad kažem komanda, ne mislim sad da jedan put neko kaže misli tako, ali napravi se jedan ambijent i napravi se jedna propaganda koja ne mora dugo da traje i koja će vam reći, e sad sklopimo mir, nećemo više rat. I onda su svi za mir, kažu da, da, mir nema alternative, to su naši jedini spas. Promeni se to i kaže, ne možemo mi više ovo trpeti, ovaj zulum o, turski ili albanski, ovaj zločin koji se nastavlja, ovaj teror nad našim narodom, ovaj genocid koji nam preti, dajmo pokrenimo se i onda ustaje sve i time možemo objasniti neke najnovije događaje. Ja, se... ja sam vas htio pitati je li to sad na snazi u Srbiji s obzirom pa, da imamo ove događaje? Jeste pa upravo je o tome tu reč postoji neka vrsta političke ili medijske odgovornosti gdje se pravi jedan ambijent u kome sada nije bitno da li će neko da naredi, nekoj vojsci ili nekoj jedinici, nekoj policiji da da pokrene neku akciju, nego to može da bude dovoljno inspirativno i za neke nezavisne formacije ili grupe koje u takvom ambijentu hoće da se podstaknu, da se junače, da se kurče i da kažu evo mi ćemo to što vi na zidovima svojim kuća, što vi u svojim pesmama zovete dogodine u prizrenu ili, ili kažete nek, se, kad se vojska na Kosovo vrati, evo mi smo se vratili, mi idemo u prizren. Znači, i vi sad kažete, ne, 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 nisu, nemamo mi veze s tim. Mogućno je, ja sad ne znam, sad govorimo o, o nekim, kako se to danas kaže, spekulacijama, šta je zapravo tu bilo, koji je to bio cilj, tko je to šta naredio, tu sad ne znam. Ali da postoji neka vrsta ambijenta stvaranog posljednjih godina naročito, koji je sve bio e, naglašenije usmeren na slikanje stanja Srba na Kosovu kao krajnje dramatičnog i nepodnošljivog. Tako da je takav govor, takva slika Kosova mogla da bude podstrek i za neke samostalne akcije. Mm -hmm. Da li ovaj... Htio sam vas pitati, e, s obzirom da ste svjedočili, odnosno živjeli u sredini, dakle u Beogradu, i vidjeli ste taj e to buđenje srpskog nacionalizma a vidite ga i danas i danas je on na snazi i u vlasti razlikuju li se taj srpski nacionalizam 90 od srpskog nacionalizma danas e, po strukturi po defaultu se ne razlikuje međutim razlikuje se po intenzitetu i prema po nekakvim motivima ili naglascima, akcentima koje se umeđu vremenu pres, premeštaju iz jednog polja u drugi. Recimo, kad je reč o srpskim neprijateljima, govorim naravno onako kako nacionalizam njih naziva, tu postoji jedan izbor da su ti srpski neprijatelji Albanci, Hrvati, Bošnjaci, NATO pakt, Vatikan i tako dalje. U principu, neko mora tu biti. E sad, ko će od tih neprijatelja biti u prvom planu danas ili juče? To se može promeniti, zavisi od konjunkture, od prilika. Evo, sada opet su na, u prvom planu neprijatelji. Naravno, planci, što nacionalizam si... ne može živjeti bez neprijatelja. Ne, ne, tako naravno. kažem, to, on je strukturalno vezan da. za govor o neprijatelju. Mm. To je, kako se to sad kaže, malo kolokvijalno govor Mržnje, a ja uvijek dodam i govor ljubavi, <laughs> jer je često mržnja tu predstavljena i kamuflirana i pretumačena kao nekakav govor ljubavi, pa se kaže mi, ma ne, kaže mi vas volimo. Ali Profesor to kaže Milan onaj... Kangrga je svojedobno na, na hrvatskoj televiziji pokušao hrvatskoj javnosti objasniti uh, da niti jedan nacionalizam ne može biti pozitivan tu je naišao naravno na gluhe uši vi ste na tom tragu objašnjavali ljudima da patriotizam isto nije pozitivna kategorija možete li to malo pojasniti pa nije obzirom to. da se patriotizam uvijek doživljava kao nekakav stavlja se na pijedestal vrlina koje građanin može imati da pa zato što patriotizam ja sam mislim se tako u jednom tekstu i rekao se hrani ljudskim mesom odnosno patriotizam nije nekakva uh, ideja, odnosno nije nekakvo raspoloženje, nije nekakva akcija kroz koju se patriotizam iskazuje, koja može da prođe bez smrti, bez ubijanja. Ko su patrioti? koje, To su oni koji su dali živote na oltaru otačbine. A to znači već imamo vezu između smrti i domovine pro patria mori, to je još u srednjem veku pronašao Kantorović, Erz Kantorović, veliki istoričar političke srednjeg veka i onda sam ja baveći se historijom kosovskog mita došao na tu ideju da li je taj patriotizam već tada bio neka pokretačka ideja u, u tim odnosima između tadašnjih vlastelina, Srba, Turaka i ostalih i došao sam upravo do te ideje zapravo da pro patria mori to je bila jedna u stvari latinska ili rimskog carstva parola koja je nudila jednu vrstu večnog života za one koji su dali živote na oltaru otržbine, a i ta formula se nastavlja do dana današnjeg, pa imate na spomeniku Blue Bad Boys, ima na Maksimiru također da su to navijači koji su da pali na oltaru otadžbine i to se zove oltar otadžbine Znači, patriotizam je nešto što podrazumeva smrt, podrazumeva žrtvovanje i bojim se da često ti koji nude patriotizam i postiču nas na patriotsko ponašanje ostaju nepošteđeni, a oni koji dokazuju da je patriotizam velika ideja uglavnom nema ih. Spomenuli ste taj spomenik Beblu Bojsima, znam da ste se puno bavili tim, kako bi ga nazvao, čini se Ben Perasović, navijačkim plemenom. Yes. Zanimljivo je kako je ta subkultura nogometnog navijanja osvajala prostor u našim državama u Srbiji i Hrvatskoj. Danas su to e, praktički naši vojnici. Kad e, se u Grčkoj se dogodilo da su e, uhićeni, ne znam, neki broj Bad Blue Boysa koji su se išli tamo potući sa uh, protivničkim navijačima i u hrvatskim medijima oni su naši dečki, oni su kao da su oni išli tamo po nekom državnom poslu. Da. Tako u Srbiji također vidimo da te dvije navijačke skupine koje su najveće, to su uh, Delije i Grobari, oni čak jesu na nekom državnom poslu, jer tu smo na početku rata imali upliv tajnih službi, danas ih koriste kao bazen iz kojeg se vade nasilnici, ljudi za zaštitarske nekakve službe, ljudi možda za specijalne operacije, možda na Kosovu, ja nisam siguran, ali se tako čini. Što vi kažete o tom razvoju navijačkog plemena iz jedne subkulture vezane za sport? U što ona odlazi? Što ona postaje? Eto, E pa pomenuli ste Perasovića i ja sam dosta kad sam počeo da se bavim tom temom povodom navijača uključenih u rat 90 sa srpske strane kada je Arkan svoje navijače Crvene zvezde Delije organizovao u ratnu ili paramilitarnu jedinicu i poslao u rat u Bosni oni su sačuvali navijački identitet išli su sa zastavom svoga kluba sa oznakama da su oni navijači delije i istovremeno su se od problematičnih subverzivnih asocijalnih huligana pretvorili u plemenite ratnike za srpsku stvar to je ovo što vi pominjete to je došlo do jednog preokreta u uslovima rata gdje je nekakva uh, ideja nacionalista i koji su imali kontakte sa tim sredinama mladi, u koje su se kretali neki mladi ljudi, shvatili su da to može da bude jedna dobar resurs ovog topovskog mesa i da se vi iz, tih, iz te mase navijača možete napraviti nekoliko dobro efikasnih paravojnih jedinica. Tako da je od tih jedinica koje su učestvovali srpskih paravojnih jedinica u prvim trenucima rata u Bosni, najviše su se istakli upravo ovi navijači Arkanovi. Znači tu je došlo do jednog neobičnog preokreta i jedne zamene, zamene uloga, tako da je to jedna važna bila za mene tema, tema koja je pokazala kako se ovaj, ti navijači pretvaraju od subverzivnih socijalnih elemenata sa kojima država ima problem, sa kojima policija ima problem, sa kojima društvo ima problem, jer su oni asocijalni. U datim okolnostima oni se pretvaraju u rešenje svih problema koje država, koje društvo, koje crkva imaju i jedan put postaju naši junaci junaci koji su prednjačili u borbama za našu stvar to je jedan preokret koji se dogodio ja sam ostao na nivou deskripcije kako se to desilo pomenuli ste Perazovića za mene je neka vrsta teorijske podloge takvih tog preokreta, bila je i lektira koju su Srđan Vrcan, jer on je o nacionalizmu i navijačkim skupinama napisao ključne stvari još pre ratova 90-ih, ali već je tu nacionalizam bio se uključio u proizvodnju, u ponašanje i organizaciju navijačkih skupina, a imali smo iskustvo kako se te navijačke skupštine, skupine u Engleskoj i u Francuskoj regrutuju za ekstremno desničarske političke programe i kako se već tu javila nekakva ratoborna navijačka plemena, plemena koja su bila spremana za najgore stvari, bilo je ogromnih incidenata i mrtvi po stadionima a kod nas su oni dobili šansu da se pokažu na jedan potpuno u jednom drugom ambijentu u jednom novom kontekstu i da prestanu da budu problem nego da budu rješenje njihovo nasilje je bilo dobrodošlo u vremenu nasilja Naravno, dobrodošli su nasilnici jer se pokazalo da oni koji bi po nekoj ideji o o Jugoslovenskoj narodnoj armiji ili o nekoj vojsci koja će braniti državu i koja je profesionalno za to obučena, uključujući rezerviste, da ti kad dođe do ratova 90-ih neće biti dovoljna snaga za obračune i ratove, nego da vi morate da nađete druge koji će ratovati za vašu stvar. Tako da je to jedna isto i iskustvo koje smo imali da u stvari ti ratovi tog trenutka i, i kasnije se više nisu ratovi nekih armija obučenih za ratovanje u tim državama, nego ratovi nekih para vojnih grupa kao što sada u Ukrajini i u ovom ratu imate ovu grupu Wagner. Znači u tom ratu jedanput u prvi plan izlazi jedna privatna e, vojska koja ratuje uz e, ovu zvaničnu armiju Rusije, to je dokreći Sovjetskog saveza, ali koja je očigledna. To su sad ti, neki sociolozi su neki tu istraživali kako se ti post, ovaj, ti ratovi u, u novim kontekstima vraćaju u neku vrstu srednjovekovnih obračuna između bandi, gde bande i, i razne grupe se više angažuju u ratovima od nekih vojski za koje smo mi kao građani bili trenirani da u datom trenutku stavimo uniformu i da se borimo za naše domovine. Vi niste došli u iskušenje da, da ispoštujete zakletu koju ste dali u Slovenskoj narodnoj armiji i odete braniti? Već sam, već su me godine stigle, odnosno poštedele takve takve uloge tada već nisam bio ni u kako se to zove, treći treći pozivac Kako to da niko ne slavi dezertere? Ima toliko razloga kad smo evo dodirnuli sad e, pozive i da. odazivanje kako to da niko ne digne spomenik dezerteru? To me uvijek zanimalo jer taj dezerter ispada u yes. ratu najplemenitija osoba, čovjek koji ne želi pucati drugog čovjeka. E pa dobro to sigurno nećete očekivati od vlasti i od države i od vojske, da sad ona slavi one koji su joj okrenuli leđa i vratili se svojim mamama, kako su i smevali da, neke da, pesme. Da, da, da. Ali recimo, antiratni pokret je, u kome sam ja u Beogradu učestvovao 90. godina i bio sam jedan, kao što znate, od osnivača Beogradskog kruga, ali pre nego što je Beogradski krug osnovan početkom jedan godine, u jesen 1990. godine smo jedna, 50 nas, raznih već tada postojećih antiratnih akcija, svakog mjeseca, svakog dana, tri mjeseca ispred predsjedništva Srbije organizovali jedno okupljanje i proteste protiv rata koji su se zvali Sveće i Cveće, ali onda smo tu instalirali nešto što je bio moj predlog, jednu knjigu Epitafa, gdje su posetioci, oni koji su tu prostatili, mogli da upišu svoje mišljenje o tom ratu. U tom vreme je bilo već rušenje, rušenje Dubrovnika, još nije bio počeo rat u Bosni, ali već se je o Vukovaru govorilo i ja sam onda dao predlog koji je prihvaćen da se to zove grobnica za Miroslava Milenkovića po kišovoj knjizi grobnica za Borisa Dovidiša. Zašto Miroslav Milenković? to je u stvari u čast dezertera. Taj Miroslav Milenković, rezervista iz Čačka ili Gornjeg Milanovca, ne mogu sad tačno da se setim, u svakom slučaju on je sa drugim rezervistima bio upućen u ratište i negde kad su bili u Šidu, onda je došlo do kolebanja od velikog ili ne znam kolikog broja tih rezervista, da li da nastave prema Vukovaru i da tamo hrabro se bore za takozvanu srpsku stvar, iako je to tada bila Jugoslovenska armija, ali jasno je ili da se vrate kućama i da budu dezerteri. I ovaj Miroslav Milenković u očajanju, ne znajući šta da radi, uzme pušku i ubije se. Tako da je to za nas bio simbol, krvavi simbol tog, rata i simbol terora čije su žrtve bile obični ljudi, čovjek koji je ne znam šta po zanimanju bio spreman da uradi ono što se, što neka država od njega očekuje, ali kad se našu u situaciji, kad je vidio o čemu se radi, on nije teo ni da bude junak te države, nije teo da bude ni njen dezerter. Nešto kao I, general Barović. I ubio se, znači tako je. Dakle, ko poštu dezerterima odaje, naravno, antiratni pokret. Ali redki su slučajevi, ali ima ih, ima ih i evo ja sam, drago mi što ste me ovo pitali, da se još jedanput put setimo Miroslava Milenkovića i takvih ljudi i tog, i tog primjera. Da vas pitam još jednu e, stvar, vama je bliska, može se nastaviti na ovu temu o navijačima. A ja moram priznati da je bliska i ja to doživljavam kao nekakav svoj slatki grijeh. Naime, vi ste naravno zapazili da društvo u Srbiji, srpsko društvo, da izuzetnu pažnju poklanja kriminalcima, takozvanim tvrdim momcima, ljudima odrastim na asfaltu, a kralj je naravno nedodiljivi Ljubaze Munac, o kojem ste napisali jedan kras anesej u, u knjizi Bordel ratnika e, zašto e, srpsko društvo i tako, zašto tako puno ljudi u srbiji prati tu kriminalnu scenu pa onda imate cijeli spektar junaka Ljubaze Munac, čenta sva i svi imaju svoje nadimke kao nekoć komunisti da. tempo i tako i ovi tu sam našao neku dodirnu točku mada ih jeste da, to je tema koja me naravno privukla kad su počeli ratovi, zato što se pokazalo da su se mnogi kriminalci pojavili u ratu kao novi ratni junaci. I na srpskoj strani, i na bosanskoj strani, i na hrvatskoj strani imali ste odjedanputu u medijima priče o ljudima iz koji su kriminalci, gangsteri, to niko nije sporio pa ni oni sami nisu sporili o svojoj kriminalnoj prošlosti Naprotiv, nego, hvalili, nego su govorili sami. su jel je to za njih bio samo koji su odjedanput dobili ulogu novih ratnih heroja i kako su kriminalci i zašto mogli da postanu novi ratni heroji i da li je mogao neko drugi da bude ratni heroj u tim ratovima sem kriminalaca e moj odgovor je bio da ne da su oni bili pravi na svom mjestu. Da dakle, oni su srž stvari. O, oni, su, oni su bili pravi junaci tih ratova. Drugih junaka u tim ratovima nije bilo jer je u tim ratovima nis, nisu ratovali i bili junaci neki ljudi koji su u svojim sredinama se bili istakli kao veće važne istorijske ličnosti, stubovi tih režima i društava nego su kad su izbili ratovi u pomoć bili pozvani drugi koji su imali neko iskustvo sa obračenima, tučama i ubijanjima, a ti drugi odakle da ih nađeš, gde da ih nađeš, nađeš iz tih kriminalnih sredina sa kojima je policija imala već kontakte i ranije i odjedanput su se oni pojavili u tim ulogama. Znači bila je potreban alteritet, a ne identitet. To je neki poenta mog razmišljanja o toj temi. To vam je kao, ja sam se sjetio tada jednog ili dva filma o seljanima koje napadaju nekakvi gangsteri, imaju problem da se odbrane i oni nisu sposobni da se odbrane sami, nego neko se doseti i kaže, ali ima jedna grupa hrabrih momaka i oni onda angažuju neku ekipu da ih spase. Znači, u trenucima kao što, su, kao što su ratovi, zajednica često pokaže se nemoćna da sobstvenim resursima se odbrani od rata, opasnosti i neprijatelja, nego mora da pozove drugog da to radi, a taj drugi to je kriminalac. I jedan put on od problema sa kojima se mi sučao, postaje naš dragi junak i mi mu kažemo hvala ti što si došao da gineš za nas i da budeš maneken smrti ili već kako se to tada nevjerojatno govorilo. kako ljudima ne smetaju ni najgora dijela takvih kriminalaca recimo znam da ljubaze munac je bio osuđen za silovanje dakle jedno vrlo gnusno djelo svakom čovjeku bi kad čuje to rekao bi šta je to po bogu njemu se čak uz nje, u, ugradnje njegovog mita podrazumijeva ovaj dio također kao nešto što priliči heroju i junaku. Da, da tu, ali tu, to tu, su tu dve leži... generacije bile, izvinite, mm -hmm. Radislave, jer Zuba Zemunac je već 87. ili 8. poginuo, ubijen je u Frankfurtu. Znači, on nije ratni junak. Jasne, jeste. Jasne. On je predratni junak i on je, da tako kažemo, kriminalac na svom mestu. On ima svoje mesto u nekoj popularnoj literaturi o Robinu Hudu i na njegovom spomeniku Zemunskom groblju piše putevi ga vode ili Robinu Hudu i tako dalje. Znači, to je jedna priča koja je, ima svoje mesto u nekoj tradiciji priča o tim na izgled lošim momcima koji su u srcu dobri, koji u stvari ne čine, ne bi učinili ništa loše, ali eto u nekim okolom. Znači, to nije za mene bio problem, kao što je bio neki mali dečko, zvao se Knele, isto kriminalac, isto tako, to je valjda već rat tek počeo, koji je negde strada, ubijen je u hotelu. Ja sam to nazvao Knele, junak na svom mestu. E, junaci koji nisu više bili ti iz te popularne literature o Robinu Hoodu i kriminalnim pričama, nisu bili više isti kad je počeo rat i kad su oni postali nacionalni junaci. ljuba zemunac nije bio nacionalni junak. Ali Arkan je jedan od takvih e, primjera. Ta On je na ulici zauzimao neku svoju... Taka, ima nekoliko takvih koji su se istali. Ima neki Đorđe Božović-Giška koji je tu dobio isto... I to su onda interesantne su veze između tih kriminalaca i njihovih jedinica i crkve koja je davala podršku njima, a koji su naravno sebe predstavljali kao najveće mogućne patriote i vernike. I... Koliko se Srbija uspjela izliječiti, srpsko društvo, koliko se uspjelo izliječiti uh, od bolesti koje su je opsile 90. Odnosno, kakva je ta takozvana Vučićeva Srbija o kojoj svi govorimo? pa ta vučićeva srbija je za mene inspirativna <laughs> odnosno ja sam politički antropolog čak sebe ponekad malo u šali predstavljam kao socijalni forenzičar <laughs> znači ja u toj srbiji već dugo a i u posljednjih godina također vrlo lako nalazim za mene podstrek za moja istraživanja jer je ta srbija zaista puna nekakvih niza nekakvih događaja koja, koji se s jedne strane nadovezuju jedan na drugoga. Srbija Vučićeva i Srbija devedesetih su povezani tesno i postoji opšte rasprostanjeno mišljenje da mi iz tih devedesetih godina nismo izišli ja Teofil čak... Pančić je to nazvao restauracija Reš, 90. da je daj, u jednoj od knjiga još objavljenih u biblioteci tako 20. Je, vek tako jeste, sam to Ali vlas, to je bilo pre deseta je. godina. Da. Sada je već ta restauracija završena i ide se dalje prema nekim novim konstrukcijama. Tako da u stvari se sad neke stvari dovode do kraja, iz, krajnje se iz, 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 izoštravaju, odnosi se zatežu, a s druge strane ima nekakvog smirivanja i nekakvog mirenja sa sudbinom. Imate tako neku letargiju u nekom delu srpskog društva koja kaže... za problem, bolj, kakva je postojala e, pa, Evo Milušića tu se uvijem. sada, pa u posljednjih ovih godinu dana se, zahvaljujući ovom nesrećnom slučaju i ovoj tragediji u jednoj školi, a zatim i u okolini Beograda u Mladenovcu, se pojavila nekaj potreba dosta velikog broja ljudi da ustanu protiv, da to povežu sa uopštem ambijentu u kome nasilje razne vrste vlada i u ime nasilja se uspostavlja ceo jedan poredak vrijednosti i tu su se uključile, evo sada i te opozicione političke stranke, deo građanskog društva, tu se nešto postiže, ali ne mogu sada reći da je to trenutno predstavlja, predstavlja nerešiv problem za nosioce vlasti, odnosno za jednog od tih glavnih nosilaca, ili kada se kaže nosioci vlasti u Srbiji, to je malo preterano ulepšavanje situacije, odnosno komplikovanje situacije, ili treba reći nosilac vlasti, jer imamo jednog nosilaca Absolutno. vlasti oko koga se kao oko takozvane srpske vertikale sve drugo vezuje i sada vi imate situaciju koja je ravna nekadašnjoj situaciji kada je bilo neophodno iz pragmatskih političkih razloga kad govorite na nekom partijskom skupu da pomenete druga tita. Sada ni jedan od govornika političkih, od ovih govornika članova koji učestvuju u vlasti, ni jedan svoj govor ne ostavlja bez pomena predsjednika Vučića. Ima li Vučić više moći u rukama od Slobodana Miloševića? Ima ima više moći. Jer je Slobodan Milošević je svoju moć zapravo zasnovao na saradnji i kooperaciji sa nacionalističkom elitom i on je 80. godina prišao ruci, da tako kažem, patronima i šefovima i istaknutim liderima nacionalističke elite u Srbiji i oni su ga prihvatili, a nije prihvatio on njih. Vučić je sada u potpuno drugačijoj situaciji i on sa tom nacionalističkom elitom ima drugačiji odnos. On je njihov tata, on je on njih proizvodi, on njih i tako dalje. Hoću da vas pitam još samo jedno pitanje, obzirom da ste se bavili između ostalo u svom radu takozvanim kultom jezika. Mi se danas ovdje nalazimo i susrećemo na moje veliko zadovoljstvo, zahvaljujući pomoći i ljubaznosti jednog sjajnog čovjeka izdavača Miše Nejašmića i Mediteranskog festivala knjiga. E, a ono što vas želim pitati jeste sljedeće. Danas će na e, Mediteranskom festivalu knjige biti rasprava o zakonu o hrvatskom jeziku. Dakle bavili ste se kultom jezika, može li se jezik zaštititi zakonom i to zapravo predstavlja donošenje jednog takvog zakona po vašem da viđenju. pa iz perspektive političkog antropologa ja u tome vidim političke poteze političke geste koje političari u javnost iznose jer se nalaze jer osjećaju potrebu i osjećaju neku vrstu neophodnosti da oni kao predstavnici jedne nacionalne kulture štite tu kulturu na sve moguće načine. Znači, to je jedan politički govor koji je govor o zaštiti nacionalne kulture, o zaštiti nacionalnog jezika, o zaštiti nacionalnih vrednosti, nacionalnih tradicija, tipičan govor za desne nacionalističke vlasti i svim našim rekuljima. Znači, da li će ta zaštita imati nekakvog efekta. Ja mislim za te političare to i nije bitno. Za njih je važno da se oni stave u zaštitu tih vrednosti, u zaštitu svog jezika i to je ono što je za njih sasvim dovoljno. Što će se dalje događati? A ono što će se sa jezikom događati, to sigurno ne zavisi od odluka, deklaracija i zakona koje će doneti političari, jer jezik je takva jedna <laughs> ovaj, kako da ga nazovemo, stvar ili... ili ovaj, Sad ga možemo napraviti, ide u ovom razgovoru i, i, ga možemo... On ide, da bomo, ide svojim putem, naravno mi del, delimično možemo da ga normiramo, da ga krotimo, da ga usmeravamo, ali danas posebno u okolnostima ovih elektronskih web komunikacija, ko će danas da natera publiku koja svetski razgovara na hiljadu raznih jezika, da sada piše ili govori čirilicom, što je recimo program srpskih nacionalista, a oni sad ustaju u zaštitu Čirilice, brane Čirilicu. Naravno, Čirilica ide svojim tokom. Bog me u Hrvatskoj napadaju, ne, ne Pa napadaju što... iz političkih razloga, da, ne da, zato što da. mogu nešto da joj naude ili da joj pomogu. Šta? Da je sada, ako ćemo table sve staviti na Čirilice, će to biti rješenje nego će to biti samo novi povod da se istaknu oni koji misle da je glavna njihova uloga da uzmu pa da razbiju tu tablu. Zašto? Ne zbog čirilice jezika, nego zbog publike koja će tu reći a, bravo, vi ste uradili veliku stvar, branite naš identitet. Tako da je to jedna politička, kako kažu, retorika i ja imam razumevanja za te političare, oni se ponašaju racionalno, ne može političar danas i ministar kulture da nestane u zaštitu hrvatskog jezika. Da li će to biti dobro za hrvatski jezik, to je manje, ja mislim, važno. Manje važno. Dragi gledatelji i drage gledateljice, bio je ovo Ivan Čolović, veliki intelektualac, najdugovječniji izdavač, izdavač s najdugovječnijom bibliotekom koja je nadživjela države. Hvala vam što ste gledali ovaj razgovor. Naš sadržaj ostali možete pratiti na... YouTube kanalu. Pratite nas na društvenim mrežama, Facebooku, TikToku i Instagramu. Mi se odjavljujemo iz Splita. Hvala, hvala vam gospodine Ivane još jednom. Hvala, hvala vam, radisali.